Dobrodošli u još jedan video recept, a danas primamo pletenice. U jednu posudu stavite mlaku vodu, jaja, ulje, kvasac i šećer, te sve to ukratko izmiješajte. U ovu smjesu dodajte sol i postepeno sipajte brašno. Ovo tijesto možete zakuhati rukom ili mikserom. Kad tijesto zamijesite, pokrijte ga krpom i ostavite da nadolazi. Pouljite radnu površinu i nadošlo tijesto podijelite na tri jednaka dijela, a onda svaki dio podijelite na još tri dijela. Svaki dio tijesta oblikujte u lopticu i ostavite sa strane da malo odmori, otprilike 10 minuta. Svaku lopticu razvijte, urolajte, baš kao na videu. Isplesite pletenice od tijesta i stavite ih na tepsiju na pek papir. Prekrijte krpom i ostavite 20 do 30 minuta da pletenice nadođu. Kad pletenice nadođu, premažite ih umućenim jajetom. Peći u zagrijanoj rerni na 200 stepeni oba grijača dok ne porumeni. Vruće pletenice uvijek premažite maslacem ili margarinom.